Riječ je o jednom projektu koji je zapravo započeo još 1999. godine. Ima tome 20 godina, kada sam kao studentica dobila jedan zadatak koji mi se tada činio poprilično težak, napraviti zapravo jedan mali izvještaj i snimiti nekoga od svojih kako pjeva nešto što još nismo čuli. Zadatak je bio naravno iz etnomuzikologije. Ja sam se razmišljala što da napravim i sjetila sam se evo da bi mogla pitati zapravo svoju baku, svog djeda da mi nešto otpjevaju, možda na arbanaškom, oboje su Arbanasi, iako do tada nisam znala da postoje pjesme na arbanaškom jer se u našoj kući nisu pjevale. Oni su me uistinu iznenadili i otpjevali nekoliko prekrasnih pjesama. I tada sam se ja jako zaigrala sa tom cijelom pričom i uputili su me na neke svoje rođake, prijatelje i tada sam sakupila nekih 8 pjesama. Ovo je jedan veliki izazov sa glazbene strane jer mi smo dobili samo fragmente melodije Zaboravljene koje je Dina snimala od bake, od rodbine i što učiniti s njima. Mogu reći da sam to unijela neko svoje znanje i pritom se pozivala na tu jednu turbulentnu povijest našeg grada, Arbanasa, gdje se mogu zaista čuti utjecaj od Italije do istoka, do klasične glazbe, do popularne glazbe. Radi se o jednom raritetu, znači nečemu što do sada nije napravljeno, pogotovo ne na ovaj način. Znači mi snijamo u crkvi, jednoj živoj lokaciji, ne u studiju, znači tu igra cijelu ulogu i akustika prostora, normalno i neka tehnika, ti mikrofoni koji se koriste, ali mi ne računamo da ćemo bitno mijenjati onu tu zvučnu sliku i taj materijal koji smo dobili na lokaciji u postprodukciji. Znači ono što dobijemo tada, malo više se vremena na ovaj način potroši za vrijeme snimanja, odnosno pri pripremi za snimanje, oko postave mikrofona, postave glazbenika u prostoru. Kalcet najloni kambas, tako čija pikans baš, džija više nam mandaš. U ovom projektu su se poklopile neke sretne okolnosti, a to je da smo pričajući sa svojim prijateljima glazbenicima o tome, oni su praktički sami sebe prijavili u projekta. To su bili Miroslav Tadić i Edin Karamazov. Oni su rekli, hej, to je super što radite, jel možemo mi s vama svirati? Oni su mi rekli, ha, dobro, razmislit ćemo, pa može, ajde. I oni su mi jako pomogli u tim aranžmanima. Edin kao jedan ekspert za ranu glazbu, gdje smo radili neke dvije isto tako vrlo stare albanske skladbe i isto tako Miro koji naprosto je ekspert za glazbu cijelog svijeta, može se tako reći, gdje on jednu kompoziciju može otići od Indije do flamenka bez problema da se sve to lijepo stopi. Oni su mi dali jako važne savjete u vezi aranžmana i dalje je to krenulo nekako samo od sebe. Kad su njih dvije krenule sa idejom, sa arbanaškim pjesmama, pitali su me nekakve, jer ja evo sviram te nekakve egzotične instrumente, da kažem egzotične. I kad sam vidio čemu se radi, naravno da sam odmah sam se zainteresirao, vidio sam o čemu se radi i evo, gostovao sam na CD-u. Ja sve što radim, radi se o nekakvim zanimljivim kombinacijama, radim puno sa makedonskom muzikom koja je opet jedan skup mnogobrojnih utjecaja i geografskih i vremenskih, znači tokom stoljeća. Tako da i arbanaška muzika ima tu neku jako zanimljivu povijest i ja sam u to ušao nekako potpuno otvoreno, bez previše proučavanja i puno sam zapravo improvizirao, to je nekako bila moja uloga u ovih nekoliko komada koje smo skupa snimili i bilo mi je stvarno zadovoljstvo i reći nešto svoje o toj muzici doprinijeti nešto tom zajedničkom zvuku i doista smo uživali isto snimajući to u crkvi na Zlarinu koja ima doista izvanrednu akustiku i mislim da je taj čitav zvuk jako inspirativan. Snimljeno je sve skupa na Zlarinu, Marin Fulgozi je naš tonski majstor, snimatelj, materijal smo smiksali u Švedskoj kod vrhunskog ton majstora Jan Erika Persona.
Sudjelovali su fantastični glazbenici na kojima sam izuzetno zahvalna jer su svi dali svoj doprinos. Melita i ja smo se držale jako, jako skupa u toj cijeloj priči, intenzivno radile. To nisu zapravo aranžmani koji su nastali niti u dan, niti u dva, niti u tri. Melita je radila aranžmane, isto tako i drugi glazbenici, no ja sam se urednički pobrinula da neke pjesme koje su kratke možda spojim sa nekim drugim pjesmama. Napravili smo prijevode, tu nam je pomogla Maksimilijana Barančić, ali i prepjeve pjesama napravila Lili Koci. Dakle, hrpa posla je stvarno napravljena. Moje bukura more. Takozvana tradicijska glazba je nešto druge od te klasične, genijalne, pisane glazbe. Znači, glazba koja dolazi iz glazbe koja je tu i koja će opet otići u nekakvu drugu glazbu. Što će reći da te arbanaške pjesme imaju tih okusa i mirisa i boja glazbi koje već svi poznajemo. Kao što svaka kultura, svaka nacija, svaki narod ima uvijek nešto iz svog okruženja, naravno. Tako da sam se ja u tim pjesama jako dobro snašao. Instrument kojeg sviram je instrument koji se svira u Albaniji, koji se svira u Turskoj, koji se svira, znači to su te lutnje sa dugim vratom. Neobično zapravo, zato jer sam prvi put čula te pjesme ipak već u nekoj dobi od skoro 20 godina i zapravo tek sada vidim da sam se nekako kroz ovih sljedećih 20 godina identificirala s tim pjesmama. Zašto? Zato jer su one nekako ležale u mojoj memoriji, čuvala sam ih samo za sebe i izvukla sam ih tek prvi put prije 2-3 godine kada smo dobili također zadatak obraditi 2-3 pjesme za promociju knjige Maksimilijane Barančić, koja me uistinu nagovarala da to napravim i rekla, ma ti to možeš na brzinu napraviti to. I evo, Melitu sam zaposlila, ona je napravila aranžmane, ja sam to otpjevala i reakcije su bile divne i zapravo u tom trenutku je Melita rekla, pa ti u rukama držiš pravo blago, idemo to napraviti. Naravno, kad je nešto vaše s čim se identificirate, uzimate to zdravo za gotovo i mislite, pa dobro, to su naše arbanaške pjesme i to je to. Međutim, sada kao izvođač, kao muzikolog, kao kulturnjak, naravno, dala sam si zadatak i ja i Melita i svi oni koji su sudjelovali na ovom projektu da zapravo oplemenimo te stare pjesme, odnosno čak i fragmente nekih pjesama, jer nisu sve cjelovito sačuvane, sa vlastitim izričajem. I had the honor of playing violin on a couple songs from this record. And it was a very great experience because they're mixing a lot of music from different influences. Obviously, it has a deep historical significance from being from the Arbanash history, and the lyrics are bringing this language that isn't very much used anymore. But the music also is coming from classical and coming from some improvisation that we felt in the moment. And it was really wonderful to record in the space of this church on Zlarin, which had a beautiful acoustics. Dosta su različite skladbe i tu se čuju razni utjecaje, neke naprosto vuku na sicilijansku tarantelu, dok druge vuku na Bosnu, ali to je obilježje ovog područja gdje se sve to nekako stapa. I onda smo mi isto tako pokušali dati to prepoznati i dati neki svoj osobni pečat. Kad sam ja prvi put čuo ove neke probne snimke sa proba koje su mi Dina i Melita poslale, onda prva asocijacija je bila na fado. Ja? I po aranžmanima i po samom prizvuku arbanaškog jezika. Tako da to je bila moja prva neka asocijacija i eto, kupilo me odmah. Ako ne samo zbog toga i zbog jednog načina razmišljanja o glazbi općenito koji imaju Dina i Melita. Meni najdraža pjesma je pjesma Bërbili. Tako se zove i cijeli projekt, odnosno tako se zove i CD. To na arbanaškom znači Slavuj. Mislim da su Arbanasi većinom Slavuji. Pjevaju jako lijepo
i zapravo na neki način mislim da ovaj CD posvećujem svim pjevačima Arbanasima. Pjesma govori o jednom Slavuju koji zapravo želi razglasiti svima da smo mi Arbanasi i da smo tu. Ja? To je jedna od najstarijih pjesama arbanaških, međutim jako, jako je zanimljivo to da je melodija zapravo pjesme Anadolka iz Bosne i Hercegovine, melodija neke druge pjesme iz Makedonije, Srbije, Turske i tako dalje i tako dalje. Dakle, ta melodija pjeva se diljem istočne Europe. Koliko ja znam, to je jedan raritet, znači nikada do sada nije na ovaj način obrađen taj materijal Arbanasa. Njegovat nešto što bi lako moglo otići u zaborav, ne daj Bože. Tako da je kulturna vrijednost najveća moguća. Mislim da smo uspjeli u tome, jako mi se svidjelo i vrlo veliki izazov i zadovoljstvo. Ono što je najvažnije je da su sačuvana ta glazbena djela, odnosno sačuvane su te melodije, a one su zapravo oplemenjene našim interpretacijama, našim novim aranžmanima koji ne odstupaju baš previše od samog originala, ali opet imaju jedan snažan pečat svih glazbenika koji su sudjelovali u projektu.